Vukovar 23 godine prije. Grad je pao nakon mučna i krvava 3 mjeseca borbe. Stanovnici su u kolonama napuštali grad. Nakon okupacije i ulaska srpske vojske u Vukovaru, logore je odvedeno preko 8000 vukovarskih branitelja i civila, a iz potpuno razrušenog grada prognano je oko 22000 Hrvata. Danas, 23 godine poslije, gotovo da i nema vukovarske obitelji koja nije izgubila barem jednog člana. U koloni sjećanja danas je i Milka, koja je u ratnom vihoru ostala bez najmilijih. Sin mi je poginio, da, ubijen je. Brat je ubijen, ali nije nađen. Milkin brat jedan je od 306 osoba iz Vukovara koji su i dalje na popisu nestalih. Ma ga nigdje. Eto, iščekivanja. Sve nade postoje, pa nestanu, pa se opet pojave. I evo tako, s tim živimo. Bitka za Vukovar i dalje se smatra najtežom i najkrvavijom bitkom u povijesti Domovinskog rata. Posljednji koji su živi uspjeli izići iz opkoljenog grada svjedoče i danas o tragičnim detaljima i brutalnosti velikosrpskog agresora. A iza toga se dogodio pad međunarodnog humanitarnog prava, jer Međunarodni crveni križ i garancije Europske komisije su bile nemoćne nad snagom zločina, nad nemoćnima, u ovom slučaju ranjenicima vukovarske bolnice. I dogodilo se nešto što nitko nije očekivao na kraju 20. stoljeća u Europi, jer da ubijaju na tako brutalan način nemoćne i na taj način da se odnose prema civilnom stanovništvu i onim ljudima koji nisu bili dio vojske. Sjećam se dana kad je Vukovar padao, kad su padali Bogdanovci, Marinci, sjećam se tog svega. Ja sam bio u njihovoj blizini. Kako to izgleda? Bilo je jako strašno. Jako je strašno bilo. I nezaboravno. Ostali smo do kraja, dok smo imali s čime braniti grad. Kad više nije bilo streljiva, morali smo izaći van. Dan sjećanja na žrtvu Vukovara počeo je pred općom bolnicom. Podsjetnik je to na tragične događaje kada su paravojne postrojbe iz bolnice upravo na današnji dan odvele i zatočile 261 ranjenog branitelja, civila i medicinsko osoblje. Ovdje su emocije strašne, u ovoj zgradi, u bolnice, umirali su moji prijatelji. Šta mu reći, ništa više. Ne dirajte mi radnicu, jer ja ću se vratiti. Suznih očiju mnogi su se Vukovarci prisjećali te 91. kada je grad pretrpio ogromne štete. One ljudske su najbolnije. U čast svima kojih više nema, posebno pripadnicima 4. bojne Vukovarske 3. gardijske brigade te 204. koji su nadljudskim snagama branili grad, krenula je kolona sjećanja. Iz vukovarske bolnice kolona sjećanja krenula je prema memorijalnom groblju. Deseci i deseci tisuća pripadnika gardijskih brigada, počasnih postrojbi, sudionika Domovinskog rata i običnih građana, tako je došlo odati počast žrtvama Domovinskog rata. Dio braniteljskih udruga i građana krenuo i prije samog protokola, no službeni i onaj neslužbeni spojili su se putem. Ja vidim da svi vidimo jednu kolonu i da ne može biti ljepše. Pogledajte sami da svi građani idu zajedno, da narod hrvatski je zajedno i da postoji stvarno jedna jedinstvena kolona. Kolona je uvijek proticala dostojanstveno. Je li mi to priznati ili ne? Svi ovi ljudi koji su došli ovdje, koji sve ove godine dolaze odati počast Vukovaru. Da su i danas žive rane u Vukovaru, podsjetile su i članice udruge Žene u Domovinskom ratu. Ratni zločin silovanja i civilne žrtve rata uz genocid, ekocid, kulturocid je jednako težak zločin. Naše žrtve silovanja i civilne žrtve rata, bez obzira jel se radilo samo o silovanju ili o nekim drugim procesima, nisu dobile svoju zadovoljštinu. Kolonu sjećanja kilometrima dugu popunili su građani udruge, svi koji poštuju žrtvu Vukovara i vole Hrvatsku. Vidite da je vrlo dostojanstven, miran, tih i civiliziran skup. Došlo nas je 2 autobusa organizirano, znači udruge dragovoljaca i veterani i HVIDRA. Svake godine znači organiziramo put vamo u Vukovar. Došli smo danas sa 5 autobusa iz Slavonskog Broda. Dodamo dužnu počast svim poginulima, kako braniteljima, tako i civilnim žrtvama.
Naravno, preključili smo ove koloni sjećanja, koloni boli, a također istovremeno i koloni ponosa. Na memorijalnom groblju tiha molitva i najdublje poštovanje žrtvama herojskog grada. Mnogi su, da bi danas bili u Vukovaru, putovali čitavu noć. Došli smo ovdje pokloniti se žrtvama, nas četvero. Supruga i ja, dvoje djece. Došlo nas je 35, putovali smo 10 sati otprilike. Na memorijalnom groblju vijence su položili predstavnici Sabora, Vlade, Ravnateljstva policije i oružanih snaga, grada Vukovara, Vukovarsko-srijemske županije, braniteljskih udruga te gradova prijatelja. Uslijed protokola u kratkoj izjavi za medije, predsjednik države kratko je ocijenio ovogodišnji program. Evo, ja sam ponosan jer je Hrvatska ljubavi, Hrvatska sućuti, Hrvatska koja poštuje Vukovar, odala dostojanstveno počast Vukovaru i svim poginulima. I ovaj dan sjećanja je nešto što ćemo pamtiti. Ovogodišnji posjet Vukovaru nije prošao bez oštre kritike vladajućima. Imamo danas vrlo loše sluge koji ne služe narodu, nego služe drugim ljudima iz drugih država, koji slušaju sve što im se kaže, a onaj ko sluša svoj narod, taj gleda narod dobro živi. Tako bi danas bio red da i sve ove godine da su se da se ostatak Republike Hrvatske na neki način odužio gradu Vukovaru i barem ga vratio na grane na kojima je bio i na poziciji na kojima je bio, da ne kažem da zaslužuje puno više od toga. Ovogodišnji dani sjećanja na najteže dane u povijesti Vukovara te deseci tisuća posjetitelja koji su došli u grad još su jedan dokaz da Hrvatska nije zaboravila žrtvu i Vukovarce koji zaslužuju ispisivanje stranica nove povijesti sretnijeg i boljeg Vukovara. Želim ga ponosnog, jakog, slobodnog grada, grada svjetla gdje će ljudi dolaziti, rado živjeti, gdje će imati naravno mogućnost preživjeti od svoga rada. Takav nešto, pa mogu reći čak i suprotno od onoga što imamo danas. E da, kako bi bilo lijepo. Da nema ni ove svečanosti, da je bilo bez toga što se dogodilo, da se nije dogodilo i da se živilo lijepo kao nekada, ali to su samo sjećanja.